Ugodno. Evo, do ovog spontanog događaja došlo je prije godinu dana sa jednom vašim članom, nama dobro poznatim Ogulincom, gospodinom, da ga tako nazovem, Rafom, poznatim, svi ga znate. Slučajni razgovor je to bio, tako smo došli na ideju da bi se te naše dvije udruge mogle malo povezati i ostvariti neku veću bolju suradnju. Evo, to se danas je ostvarilo. Pa nadam se da će nam biti ugodno se družiti danas ovdje u Ogulinu. Thank you.
Zahvaljujem se braniteljskim udrugama Zagrebačkog holdinga što su izabrali Ogulin za jedno mjesto koje će umjeti da se podsjete na ratni put i zagrebačkih branitelja i onih koji su u ovom kraju ustali u obranu Ogulina. Naime, u Ogulinu je već u ljeto 1991. godine formirana dragovoljačka satnija Flek, koja je prva u ovom kraju otpočela sa oružanim akcijama u interesu obrane domovine. Ja sam odavde rodom, inače svaki vikend boravim tu na jednom Srbljaci i drago mi je kad vidim, čujem da i branitelji Zagreba, gdje inače živim, dođu ovdje i da se posjete na te naše. Ja sam ponosan što potičem iz ovog kraja, ponosan sam na branitelje Ogulina, 80 i nešto mrtvih. Udjelio sam ovdje ja spomenice, već negdje 93. godine, ne sjećam se točno, 93. godine, a posle je bilo toga još, nažalost, i to za Ogulin nije mala stvar, to je puno i previše. Inače, Ogulin je mobilizirao u domovinskom ratu 85% vojno sposobnog stanovništva. Sve je znači obustavilo rad, proizvodnju i uzelo Ogulin. Povoljna je okolnost što je tu bilo dosta skladišta oružja, odakle se je taj svijet naoružao i moglo da uspješno se suprotstavi nasukaju na tih srbopotničkih forma. Vlaški nam je tu za doma, to je leglo četništva. I da ne dužim, hvala vam što ste posjetili Ogulin, dođite opet i bit ćete uvijek rado dočekati. A mi kad se sretnemo u Zagrebu ili u vodovodu, Zetu i u privatnoj instituciji Zagrebačkog holdinga, ja inače povremeno posjetim neke organizacije na poziv Mirka Švepsa, ali dobro, o tom potom. Osjećajte se ugodno i drago mi je da ste danas. Hvala vam lijepo i neću.